Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam nešto više govoriti o nečemu što se naziva suhi post. U zadnjih nekoliko godina prilično veliki broj osoba prakticira suhi post i u današnjoj emisiji vam želim objasniti što je suhi post, koje su zdravstvene blagodati, kako prakticirati suhi post, koje su potencijalne nuspojave i puno više informacija u današnjoj emisiji o samome suhome postu. Vi koji me redovito pratite, ako ste sad možda prvi puta na mome kanalu, znajte da sam ja prije manje više, otprilike godinu dana ili nešto manje, izdao moju prvu knjigu koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. To je ova knjiga ovdje i govori o isprekidanom postu kao nevjerojatnom načinu poboljšavanja našega zdravlja. Ja osobno na isprekidanom sam postu preko 15 godina. Mnogi moji pacijenti su ozdravili samo uz prakticivanje isprekidanog posta. Međutim, isprekidani post vam je naravno post od hrane 16, 18, 20 i više sati. Međutim, u fazi kada postite smijete piti tekućine, čak su potrebne, kao što je voda, čajevi i slično. Međutim, suhi post se razlikuje dosta od samoga isprekidanoga posta. Suhi post se obično prakticira iz vjerskih, duhovnih i zdravstvenih razloga. Osim poboljšanja samodiscipline i svijesti, zagovornici tvrde da ona može biti povezana i sa širokim rasponom prednosti, uključujući povećani gubitak težine, bolju kontrolu šećera u krvi i još mnogo toga. Međutim, postoji nekoliko ozbiljnih nuspojava koje trebate uzeti u obzir. Zapravo, dugotrajni post može povećati rizik od dehidracije, nutritivnih nedostataka, slabosti i umora. Što je suhi post? Post je praksa koja uključuje suzdržavanje od hrane određeno vremensko razdoblje. Kod većine oblika posta obično su dopuštene tekućine poput vode, kave i čaja. Međutim, sa suhim postom sva hrana i tekućine su ograničene tijekom posta. Suhi post obično se koristi u vjerskim i duhovnim praksama, uključujući Ramazan, mjesec dana dug muslimanski praznik u kojemu ljudi poste svaki dan od zore do zalaska sunca. To se smatra da post poboljšava samodisciplinu, povećava osjećaj zahvalnosti, jača vjeru i duhovnost. Dakle, post, čak i ovaj suhi post, ništa nije novo. Zapravo, otkad je povijesti čovečanstva, mi ne samo da smo bili gladni, nismo imali hranu danima, čak nekad i puno duže, mi smo u puno puta bili i u fazi kada nismo imali dovoljno vode. Dakle, kada ste na suhom postu, ne pijete nikakve oblike vode, ne konzumirate nikakvu hranu. I onda ovaj sami proces se ponavlja određeni broj sati i ako radite na pravilan način možete imati potencijalno jako dobre zdravstvene blagodati. Neki se također odlučuju postiti iz zdravstvenih razloga, uključujući povećani gubitak težine i sagorijevanje masti. To je zato što postoji nekoliko glavnih faza suhoga posta koje se javljaju kada se potpuno suzdržite od jela. Kada vašem tijelu ponestane glukoze ili šećera za upotrebu energije, umjesto toga počet će razgrađivati zalihe glikogena. Nakon što se te zalihe glikogena iscrpe, počinje se pretvarati masnoća u ketone, koji se mogu koristiti kao alternativni izvor goriva za tijelo. Ostale navodne zdravstvene blagodati suhog posta, uključujući smanjenu upalu, poboljšanu razinu šećera u krvi i poboljšanu regeneraciju stanice. Osim toga, budući da je ekstremniji od ostalih vrsta posta, neki vjeruju da suhi post može pojačati ili ubrzati prednosti posta. U našemu tijelu postoji više od 50 gena koji nas štite od dugotrajnog neuzimanja vode. Ti geni također su odgovorni za mnoge zdravstvene blagodati suhoga posta. Ovo da mi jednostavnije shvatite. Post kao takav je genijalna situacija. Ono što mi danas pretpostavljamo, iako to nema abnormalno puno istraživačkih dokaza, vi kada ste na fazi suhoga posta, dakle nema hrane, nema vode, duži vremenski period, vi one dobrobiti samoga posta
možete značajno ubrzati. Ono što želim da znate, i to je jako interesantno reći, mi tijekom povijesti čovječanstva i sve generacije unatrag, mi smo se jednostavno genetski adaptirali na određene potrebe, tako i potrebe nedostatka hrane i vode. Ono što je interesantno i što sam malo prije napomenuo, danas je u našemu tijelu identificirano 50 specijalnih gena koji nas štite od dehidracije, a ti geni kada se počnu aktivirati, dakle oni se aktiviraju kada nama nema prisutnosti vode 16, 18, 20 sati više, imaju nevjerojatno bitan utjecaj na naše zdravlje. Postoji nekoliko različitih vrsta suhoga posta, od kojih svaka varira u smislu svoje specifične duljine. Ne dopušta nikakve tekućine, uključujući vodu, juhu i čaj. To se razlikuje od većine postova koji potiču unos vode. Postoji mnogo načina za post. Suhi post se može baviti bilo kojom metodom, uključujući povremeni post. Povremeni ciklusi posta između posta i jela, i mnogi rade metodu 16-8 koja ograničava unos hrane na 16 sati i omogućuje jelo tijekom 8-satnog prozora. Na izmjenični dnevni post, to je alternativni dnevni post koji se obavlja svaki drugi dan, to je oblik jednodnevnog posta. I jedi, stop jedi, ovom metodom postite 24 sata jednom ili 2 puta tjedno, ali tu morate biti jako oprezni. Mislim, tih vrsta suhog posta može biti razno raznih. To najčešće vi sami sebi adaptirate za svoj način života. Najčešće i najjednostavnije ona faza što mi radimo isprekidanom postom, 16 sati ne jedete, recimo i ne pijete, a onda 8 sati možete konzumirati hranu, vodu. Takvu vrstu posta možete možda češće prakticirati ili prakticirate svaki drugi dan, možda 1 do 2 puta tjedno. To su samo različite verzije. Generalno, vi faze samoga suhoga posta adaptirate prema vašim potrebama, vašem stanju, vašim bolestima, vašoj genetici, i onda ako želite čak određene zdravstvene blagodati pojačati, možda nije loša verzija da i ovaj suhi post radite nekoliko puta, možda mjesečno. Međutim, on kao takav ima određene zdravstvene blagodati koje vam htio reći. Zdravstvene blagodati suhog posta uključuju smanjenje upale. Iako je akutna upala normalan dio imunološkog procesa, dugoročno održavanje visoke razine upale može povećati rizik od kroničnih bolesti. Post se odavno koristi za smanjenje upale i zaštitu od oštećenja stanica. Zapravo studije pokazuju da post može suzbiti ekspresiju upalnih markera i smanjiti oksidativni stres. Drugo, povećava gubitak težine. Mnogi ljudi uključuju post u svoju rutinu kako bi pomogli povećati gubitak težine i sagorijevanje masti. Osim smanjenja ukupnog unosa hrane, ograničavanjem vremenskog razdoblja tijekom kojim se hrana konzumira, post također prisiljava tijelo da troši masnoće za gorivo umjesto šećera. U kliničkim studijima pokazalo se da povremeni post čak poboljšava sastav tijela, povećavajući gubitak težine i gubitak masti. Treće, pomiče autofagiju. Autofagija je prirodni proces u kojemu se tijelo čisti i zamjenjuje oštećene stanice. I ne samo da ovaj proces može pomoći u usporavanju znakova starenja, već može pomoći u prevenciji kroničnih stanja, uključujući rak, dijabetes, bolesti jetre, neurodegenerativne poremećaje, poput Alzheimerove bolesti. Post pomaže u izazivanju autofagije, jačanju imunološkog sustava i povećavanju regeneracije stanica. I to je ono što je veliki broj vas čuo. Ja vam osobno obožavam autofagiju, jer za autofagiju postoje nevjerojatan broj studija koje govore da je nevjerojatno bitan i zdrav za naše zdravlje. Autofagija, za najjednostavniju verziju da shvatite, je to kada duži vremenski period ne jedete, a minimalno 16, 18, 20, 24 sata i više, onda ćete ući u autofagiju. U autofagiji znači da vaše tijelo uzima iz svojih masnih naslaga, onih masnoća u tijelu, dakle potrebite izvore energije za funkcioniranje. Jer vi ste pojeli zadnji obrok recimo prije 24 sata i od toga više nemate nikakvu energiju u organizmu. I naš organizam jednostavno treba uključiti neke druge mehanizme, a ti drugi mehanizmi se nazivaju autofagija. Ono što se vjeruje da u suhom postu vjerojatno autofagija, a to studije još moraju pokazati, se ubrzano pojavljuje, recimo brže nego kad ste
na isprekidanom postu sa pijenjem tekućina. To je vjerojatno jedan od onih bržih blagodati aktiviranja autofagije sa suhim postom, vjerojatno u puno prije vremenskom periodu nego da pijete tekućine, čajeve i slično kada ste u fazi standardnog posta. Četvrto, poboljšava kontrolu šećera u krvi. Neka su istraživanja otkrila da je post posebno koristan za osobe s dijabetesom. Što više, post bi također mogao pomoći u zaštiti od inzulinske rezistencije. Inzulin je hormon odgovoran za transport šećera iz krvotoka u tkiva gdje se može koristiti kao energija. Visoka razina inzulina koji cirkulira u krvi može smanjiti osjetljivost organizma na inzulin, što može narušiti vašu sposobnost učinkovite regulacije šećera u krvi. Peto, ubrzava rezultate. Budući da suhi post je restriktivniji od običnog posta, mnogi ljudi vjeruju da može ubrzati rezultate. Međutim, ono što je naravno bitno kao i uvijek, taj suhi post je nešto, ajmo tako reći, postao popularno zadnjih nekoliko godina. Kao i uvijek, ja osobno sve što prakticiram, radim u svojoj ordinaciji, učim, volim da imamo što je više moguće istraživanja. Ovo je kao nešto novije. Kako bih rekao, ništa naravno to nije novo, međutim želimo još više istraživanja. Realno, tko zna kakve su faze ovoga suhoga posta, kako se adaptirati pravilno na suhi post, ja mislim da ovo itekako može pomoći vašemu zdravlju. Faze suhoga posta. Prva je faza sagorijevanja glikogena. Prva faza suhog posta događa se kada vašemu tijelu ponestane glukoze i počne koristiti glikogen za energiju. To smanjuju razinu šećera u krvi i inzulina. Za većinu ljudi glukoza nestaje za 24 sata, iako to ovisi o vašemu tipu tijela i načinu života i prehrani. Većina ljudi osjeća žeđ u ovoj fazi jer ćete proizvoditi manje metaboličke vode jer vaše tijelo sagorijeva glikogen. Druga faza je faza sagorijevanja masti. Jednom kada se glikogen iscrpi, vaše tijelo ide prema masnoćama za energiju. Ide prema masnim stanicama zbog opskrbe glicerolom i masnim kiselinama. Glicerol se pretvara u vašoj jetri u glukozu. Masne kiseline se pretvaraju u ketone. Kada se ketoni nakupljaju u vašemu tijelu, to mijenja pH vrijednost vaše krvi, što znači da ste u ketozi. I vaše tijelo potpuno sagorijeva masnoće za gorivo. Više masti se također sagorijeva kako bi se napravila voda. Obično ne osjećate se previše žedni u ovoj fazi jer vaše tijelo također proizvodi vlastitu metaboličku vodu. I to je ona faza kada se događa kad ste duže vremena u suhom postu. Vi jednostavno iz masnih naslaga počinjete proizvoditi vodu. Jeste to čuli, moji dragi gledatelji? Nažalost, mi živimo u vremenima kada su sve ove silne industrije prehrane namirnica nama nametnule da jedemo enormnu količinu hrane puno puta dnevno i posljedica svega toga je nažalost izuzetno veliki broj oboljelih osoba od raznih bolesti i oboljenja. Zato je post jedan od najboljih načina podržavanja vašega zdravlja. Ono što bih vam htio reći, vi u suhi post nikako ne uskačete samo tako na pamet i bez razmišljanja. Vi da suhi post napravite kako treba, morate poštivati određena pravila, a pravila su prije svega znajte zašto postite, svoj cilj i kada počinjete i završavate post. Planiranje utječe na vašu pripremu, prehranu, društvene okolnosti, idealno okruženje i motivaciju. Morate se temeljito educirati o protokolima prije i nakon suhoga posta kako biste znali što možete očekivati od procesa i potencijalnih komplikacija. Ali nemojte samo učiti svoj um u postu, naučite i svoje tijelo. Ako planirate raditi 24-satni ili više produženi suhi post, nikada to ne radite naglo, nego tjednima pripremajte svoje tijelo na ovu aktivnost. Ovo znači da pokušate jedan dan biti na suhom postu 12 sati, koji dan kasnije na 14 sati i tako dalje. Nikada ne ulazite u suhi post, dehidrirani i hidratizirajte se do tjedan dana prije. Prije dulje suhog posta, ključno je napraviti unutarnje čišćenje jetre i crijeva kako biste uklonili više toksina i uravnotežili crijevnu mikrofloru. I to je što vam htio reći. Kao i kad radite recimo isprekidani post koji vam piše u mojoj knjizi, koji je, mislim, najzdraviji režim prehrane koji vi trebate prakticirati cijeli život. Ali danas govorimo da ponekad možete raditi ovaj suhi post. Prvo sve što trebate naučiti svoje tijelo kako da posti.
To se učite prakticiranjem redovitog posta u kraćim vremenskim periodima. I onda kada učite to recimo tjednima, možda čak i mjesecima, onda si date šansu da recimo 1 ili 2 puta mjesečno postite po 24 sata kompletan suhi post. Dakle, bez vode, bez hrane, onda vidite kako vaše tijelo reagira. Ako vidite da ste sasvim u redu, post je za vas idealan, možete ga čak i povećavati, ali naravno ukoliko imate određene posljedice, zapravo nus pojave, koje ćemo reći malo kasnije, naravno da onda još uvijek niste pripremni za prakticiranje suhoga posta. Što raditi? Prestanite piti i jesti u planirano vrijeme i odvratite si pažnju radom, čitanjem, gledanjem filmova ili informativnim sadržajem. Suhi post također može biti naporan, pa se odmorite i povremeno drijemajte. Šetnje prirodom daje vam energiju, a smirujuće aktivnosti poput joge, meditacije, laganih utega i treninga otpora također djeluju. Trebali ste biti u skladu sa signalima svoga tijela. Ako ste vježbali post, tako ćete znati trebate li prestati. Vrtoglavica, tamni urin, suha koža, nizak krvni tlak i ubrzan rad srca mogu biti znakovi dehidracije. Ako gubite ravnotežu ili ste dizorijentirani obavljanjem jednostavnih zadataka, završite post. Kako završiti suhi post? Znajte kada planirate prekinuti post i držite ga se. Možete produžiti post ako se osjećate dobro, ali ne morate se stresirati. Prekid posta uključuje vaše prvo piće, prvi obrok, a zatim vrijeme hranjenja. Vaše prvo piće treba se konzumirati polako i stimulirati crijeva za pripremu hrane. Neke mogućnosti za pića su kefir, sok od kiselog kupusa, voda sa dodanim probioticima, laktoberin, bifidium ili dilnex, voda s jabučnim octom ili kombuče. Neke od opcija hrane su miso juha, riblja juha, juha od kosti. Nekoliko sati kasnije možete imati jaja ili proteine poput tofua sa povrćem. Izbjegavajte meso prvoga dana. Jedite više probiotičke hrane tijekom 4 ili 5 manjih obroka. Ali držite broj kalorija ispod polovice dnevne količine. Žvačite hranu polako, potpuno je probavljajući u ustima. Pobrinite se da sve što jedete prvi dan bude neslano. Ovo je najjednostavnija verzija. Dakle, ako ste postili suhi post 24 sata, nikako nećete, poslije 24 sata pojesti jedan ogroman, težak obrok. Ne smijete i to vam nije preporuka. Krenite prvo sa laganim pićima kao što je voda, kao što je kombuča i slično. Kefir vam je izvanredan i to radite možda prvih nekoliko sati. Onda možete napraviti jedan manji obrok. Generalno prvih sljedećih 24 sata pomalo pripremate svoje tijelo na nekakve obilnije obroke. I kada taj situaciju napravite, onda idete drugi, treći dan, ali ćete onda imati, kako vam rekao, bit ćete sretni što ste to napravili. Jer ćete vidjeti da vaše tijelo je u puno boljem stanju. Ključ je mi u ništa ne ulazimo prebrzo, ne educirajući se i napamet. Za sve vas koji redovito prakticirate post, možda suhi post je izvanredan način. Opasnosti i nuspojave. Kao i druge vrste posta, suhi post može uzrokovati nuspojave poput gladi, smanjenja razine energije, promjena raspoloženja, glavobolje i moždane magle. Međutim, suhi post je posebno opasan jer zahtijeva da ograničite sve tekućine kao i hranu, što može uzrokovati dehidraciju i neravnotežu elektrolita. Iako ljudsko tijelo može preživjeti nekoliko tjedana bez hrane, može preživjeti samo nekoliko dana bez vode. Ako se post produži ili ponovi nekoliko puta u kratkom vremenskom periodu, može uzrokovati ozbiljne nuspojave, uključujući dehidraciju, prehrambene nedostatke, prejedanje, bubrežne kamenice i nesvjesticu. Ako imate bilo kakvih temeljnih zdravstvenih stanja, trebala bi se posavjetovati sa vašim izabranim zdravstvenim djelatnicima da biste utvrdili ili post pravi za vas. Post se također ne preporučuje djeci, tinejdžerima, onima s poviješću neuređene prehrane i ženama koji su trudne i dojilje. Dakle, realno ovo ništa nije za djecu, ništa nije za bolesne osobe, ništa nije za trudnice, naravno nije za sve vas koji pijete enormne količine lijekova. Čak i standardni post je za vas kontraindiciran, ne smijete ga raditi. Ovo govorimo za ljude koji su zdravi, koji žele značajno poboljšati svoje zdravlje, pa pokušavaju u vaše tijelo aktivirati određene mehanizme što mi nikada ih ne aktiviramo. Faze posta i dugotrajnog posta su izvanredne za naše tijelo, samo što smo mi zaboravili da je post nešto izvanredno.
Tijekom duge povijesti čovječanstva naše tijelo se adaptiralo na određene nedostatke. Mi danas ne znamo da su ljudi čak prije 50, 100, da ne govorim stotinama tisućama godina unatrag, nisu imali što jesti, nisu imali što piti danima, čak i tjednima, i tijelo se jednostavno moralo adaptirati i stvoriti specijalne koncentraciju ili aktivaciju, ili jednostavno napravili su određene gene u našemu tijelu koji nas spašavaju od takvih vrsta situacija. Sad ti geni su i ti mehanizmi našeg tijela su nevjerojatno bitni i zdravi, ali oni se aktiviraju tek nakon, 16, 18, 20 ili više sati bez hrane. Što se dulje vremena u postu, ne govorim u suhom postu, nego u standardnom postu, to je bolje za vaše zdravlje. Međutim, veliki broj osoba, ja bih vas pitao, ajde ako ćete biti dobri pa komentirati dolje ispod video zapisa, kada zadnji puta niste jeli 24 sata nikakav hranu. Ne govorim o vodi, vodi ste pili i slično, samo govorim da hranu niste jeli 24 sata, ajde komentirajte ispod. Ja vjerujem 99% osoba ne može se sjetiti da je ikada u životu bilo gladan 24 sata. Mehanizmi obrane i nevjerojatni aktivacijski mehanizmi našega tijela se aktiviraju tek poslije 18, 20, 24 sata bez hrane i oni značajno pozitivno utječu na naše zdravlje, to pokazuje more informacija. Današnju emisiju sam htjela upoznati malo sa suhim postom koji može biti izvanredno dobar za vas ako ga pravilno prakticirate i radite ga u kratkim recimo intervalima tijekom jednog mjeseca. Značajno može ubrzavati uništavanje masnih našlaga, smanjivati upalu, smanjiti rizik od dijabetesa i puno toga. Moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite. Pratite me i dalje. Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi put. Lijepi pozdrav. Gledatelji, želim vam preporučiti moju novu knjigu koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio. Je službeno u prodaji na hrvatskom i engleskom jeziku. Knjigu odmah možete kupiti putem web stranice mariolab.hr. U knjizi ćete saznati više o bogatoj povijesti korištenja biljaka u liječenju. Naučit ćete kako uzgajati svoje ljekovite biljke, otkriti kako pravilno koristiti prirodne lijekove, uz savjete o doziranju, mogućim nuspojavama i interakcijama sa lijekovima. Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, idealan je vodič za korištenje prirodnih lijekova u borbi protiv najgorih bolesti modernoga čovjeka.